Općinsko vijeće je usvojilo program kapitalnih ulaganja u putnu infrastrukturu za 15. godinu, krajem januara mjeseca 2015. godine. Mi smo odmah u februaru mjesecu pokrenuli potrebne procedure definisane zakonom o javnim nabavkama i dakle u aprilu mjesecu smo nakon okončanja dakle svih postupaka donijeli odluke o izboru najpovoljnijih ponuđača za pojedine putne pravce na području općine Visoko. Ono što je bitno istaći jeste da je ovim postupcima javne nabavke planirano ukupno 9 projekata, dakle 9 lotova na području općine Visoko, radi se o 7 putnih pravaca i o 2 gradske ulice. Evo ja ću sad nabrojati koji su putni pravci dakle ove godine koji će se raditi, koji su izvođači odabrani. Radi se dakle o putnom pravcu asfaltiranje puta u naselju Uvorići, inače taj smo put radili i prošle, odnosno radimo ga i ove godine. Radili smo pripremu terena i podloge, a sada je dakle planirano i asfaltiranje ulice u naselju Uvorići, gdje također imamo i sufinansiranje mještana. Ja se ovom prilikom zahvaljujem mještanima koji su značajno sufinansirali izgradnju ovog puta u naselju Uvorići. Drugi putni pravac jeste dakle rekonstrukcija puta Podvinci Bogošići u mjesnoj zajednici Podvinci. Ovdje dakle je izvođač radova Mušinbegović gradnja d.o. Visoko, zatim rekonstrukcija lokalnog puta Donja Gornja Seoča, također je izvođač Mušinbegović gradnja iz Visokog, kao i rekonstrukcija lokalnog puta u B. Mahali, gdje je dakle isti izvođač, i imamo još rekonstrukciju ulice Visočkih brigada i rekonstrukciju lokalnog puta Monjare Liješile, gdje je također izvođač Mušinbegović gradnja. Dakle, od ukupno 9 lotova, 9 putnih pravaca, firma Mušinbegović gradnja iz Visokog je dobila, odnosno bila najpovoljniji ponuđač za 5 projekata. Ostale projekte su dobile firme Sarajevo Putevi 2 projekta i na Honal Gas iz Breze također 2 projekta. To su osim već pomenutog puta u naselju Uvorići koji je dobio Sarajevo Putevi i put Donja Gornja Zimča, a firma na Honal iz Breze je dobila gradsku ulicu Izeta Kurtalića i rekonstrukciju lokalnog puta Han Plaholje. Treba dakle akcentirati da je ukupna vrijednost svih ovih projekata negdje oko 600.000 konvertibilnih maraka i evo mi smo već izradili dinamički plan prema kojem će već od sutra evo, ili preko sutra izvođači putem nadzornih organa biti uvedeni u posao, s tim što smo prema tom dinamičkom planu planirali da radimo 3 po 3 dakle, projekta i da dakle, u svakom momentu imamo otvoreno najmanje 3 gradilišta na području općine Visoko. U konkretnom slučaju ćemo odmah pristupiti završetku puta u naselju Uvorići, njegovom asfaltiranju, zatim pristupit ćemo izgradnji puta u Liješevi, Monjare Liješeva, i također ćemo raditi na izgradnji puta u mjesnoj zajednici Goduša, to je putni pravac Han Plaholje, a onda ćemo naravno voditi izvođače sukcesivno i ostale ove projekte, odnosno putne pravce, a plan nam je da do kraja avgusta, najkasnije, dakle 2015. godine, svih ovih 9 putnih pravaca, odnosno gradskih ulica, budu završeni.